grad Zaprešić održava tribine Participativni proračun s ciljem uključivanja građana u proces kreiranja proračuna. Polaznici novog područnog objekta Zaprešićkog dječjeg vrtića Maslačak u pratnji policije naučili kako se prelazi cesta. U Savskom Marofu dobrovoljno vatrogasno društvo Zdenci Brdovečki održalo svoj tradicionalni 7. dječji kup. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Grad Zaprešić održava jesenske tribine Participativni proračun, čiji je cilj izravno uključivanje građana u proces kreiranja proračuna. Prva od tri tribine na kojima se predstavljaju odabrani projekti održana je u Ivancu. Nakon što su građani Zaprešića prijavili projekte koje bi željeli da se nađu u proračunu grada, na javnim tribinama predstavljeno im je koji su to projekti prošli evaluaciju. Prvo su to mogli čuti mještani Ivanca i Jablanovca. Tijekom ovoga tjedna, danas, sutra i prekosutra imamo tri tribine ili javna savjetovanja na temu participativnog proračuna ili oblika direktne demokracije, koji po prvi put uključujemo sugrađanke i sugrađane grada Zaprešića u izradu proračuna. Odredili smo jedan iznos od 250.000 eura gdje će građani moći direktno utjecati na neke mikro investicije u svojim prostorima življenja, a što će im poboljšati kvalitetu života. Danas smo, kao što ste rekli, u Ivancu i Jablanovcu. Građani su mogli predlagati projekte kao što su uređenje gradskih zelenih površina, pješačkih staza i zona, sanaciju divljih deponija, iscrtavanje oznaka na kolnicima, uređenje dječjih igrališta, organiziranje društvenih programa i sl. Dakle, sugrađanke i sugrađani u ruralnom dijelu grada će odlučivati o njihovim elementarnim potrebama i malim komunalnim akcijama, a u urbanom dijelu grada će također moći donijeti odluku treba li im neku klupu negdje postaviti, neki vertikalni prometni znak, nešto što može uljepšati prostor u kojem oni žive. To je nešto novo u Republici Hrvatskoj. Svega nekoliko jedinica lokalne samouprave do sada je to provelo u djelo i mi smo se odlučili uključiti i na neki način direktno uključiti sugrađanke i sugrađane, jer to je i oblik edukacije na koji način se zapravo kreira jedan proračun. Iduća tribina održat će se danas 20. rujna u 18 sati u Vršilnici za stanovnike gradskih četvrti Centar i Sjever te mjesnog odbora Šibice, dok će se sutra u 18 sati u društvenom domu Kupljenovo održati za stanovnike mjesnih odbora Kupljenovo, Pojatno i Hruševec Kupljenski. Polaznici novog područnog objekta Zaprešićkog dječjeg vrtića Maslačak danas su u pratnji policije naučili kako se prelazi cesta. Nakon toga su uz predstavnike atletskog kluba Zaprešić bacali vorteks i skakali u dalje. Ispred novog područnog objekta Zaprešićkog dječjeg vrtića Maslačak u dijelu ulice koji je ovom prilikom bio zatvoren na sat vremena, djeca su u pratnji policije učila kako se pravilno prelazi cesta. Djece jako puno, nastavljamo sa aktivnostima u tjednu mobilnosti. Danas je dan za naše najmanje, to su vrtićanci. Obzirom da je ova tu dionica u ulici Ksavera Šandora Đalskog vrlo važna što se tiče spore vožnje i poštivanja brzine, izgrađena je uzdignuta ploha na pješačkom prijelazu i samoga vrtića. Vjerujemo da će to dodatno osigurati siguran prijelazak preko zebre najmanjim sudionicima u prometu. Ono što smo danas zamislili je da se djeca uključe malo sa policijom u edukaciji kako preći zebru. To su djeca koja će vrlo brzo ići u školu, od najmanjih nogu se zapravo uči ta nekakva prometna kultura i ta dječica će zapravo jednog dana biti i vozači, pa kad od malih nogu zapravo im objašnjavamo i upućujemo koliko je važno da su oni sami sigurni kada jednog dana budu vozači, vjerujemo da će se toga svega sjetiti. Također, nastavak ove dionice nakon dječjeg vrtića ima isto problem sa brzinom. U blizini je netom dječji parkić. Prethodnih godina smo zatvarali prometnicu upravo zbog tog dječjeg parkića. Nedaleko od toga je planirano kućište za kameru koja se u nekom trenutku kad dobijemo sve potrebne suglasnosti bude, vjerujem, i postavila. Dok jedni nisu, neki su već znali kako se pravilno prelazi cesta. Kaj ste danas radili? S policijom smo išli preko zebre učit. Jesi prije znala prelaziti sama cestu? Ne. Danas si naučila? Da. Pa kako se to prelazi cesta? Moraš lijepo hodat,
i mora auto jako dobro stati. Što si još danas naučila? Da se moraš zavezati u sjedalici. U autu? Da. Učili smo prelaziti preko zebre. Jeste to znali i prije? Da. Pa kako se to prelazi zebra? Lijevo, desno, lijevo, desno. I nakon ovog se Europski tjedan mobilnosti u Zaprešiću nastavlja. Slijedi vožnja beba u dječjim kolicima od Trga doktora Franje Tuđmana do Trga žrtava fašizma 21. rujna, a prijavu svi roditelji i ostali koje zanima mogu podnijeti putem elektroničke adrese ihotko@zapresic.hr. U Savskom je Marofu dobrovoljno vatrogasno društvo Zdenci Brdovečki održalo svoj tradicionalni 7. dječji kup. Prijavilo se i nastupilo čak 28 ekipa. Dobrovoljno vatrogasno društvo Zdenci Brdovečki priredilo je svoj 7. tradicionalni kup. Privuklo me društvo, zabava i timski rad. Jer ništa ne mreš sam bez nekoga. Danas ćemo povlačiti uže i natjecati se u vatrogastvu. Očekivamo prvo mjesto i u svemu jer smo jako puno vježbali. Što je tebe privuklo u vatrogastvo? Zašto želiš biti vatrogasac? Zato što je moj pradjed djed i čugun djed bio vatrogasac pa bi ja htio biti. Treniramo, družimo se i zabavljamo se. Što si ti naučila u vatrogastvu? Da uvijek budemo potpora svima. I da uvijek pomognemo. Jer netko od tvojih roditelja ili dida, baka bio vatrogasac? Deda i baka i moj stric. I zato si i ti vatrogasac. Okupilo se puno djece, više od 200 malih vatrogasaca. Nakon 4 godine pauze zbog pandemije koronavirusa, konačno smo se odlučili, odvažili napraviti jedno natjecanje. Okupio se popriličan broj natjecatelja. Očekujemo još ekipa da će doći, a to je samo dokaz da je ljudima fali druženje, da nedostaje druženja među djecom, među odraslima i evo, iskreno drago mi je da je vrijeme je lijepo i prijavio se i došao veliki broj ekipa. Odvažili smo se, pa u biti imamo nekakvu, ajmo reći, tradiciju organiziranja kupa DVD-a Zdenci Brdovečki. Želimo potaknuti mlade djecu da se bave vatrogastvom, da to vatrogastvo ne izumre u Hrvatskoj. Mislim da uz ovaj broj djece koji je došao kod nas, da se vidi svjetla budućnost vatrogastva. Kup je ovog puta održan u Savskom Marofu. Jer je tu više prostora za djecu, nastešnica pod krovom, djeca stanu, imamo stolova i klupa. Vatrogasna je uloga u društvu velika. Na njihovu se pomoć računa, stoga je podrška natjecanju najmanje što općina Brdovec može dati. Ja prije svega moram reći ono što stvari danas je vatrogastvo, koje se malo ipak promijenilo zadnjih, ja bih rekao i 100 godina, koliko je tradicija u ovom kraju i šire. Nekad su bile drvene kuće, grijalo se u kući, ložila se vatra i jasno je bilo požara u stvari puno, puno više i ugroza za materijalnu imovinu. Danas je možda to, zahvaljujući evo, spremnosti vatrogasaca, edukaciji, ali i samoj opremi, puno manje je požara i drukčiji način života. Ali ti vatrogasci nisu izgubili na značaju, da pače. Nažalost, evo, mi smo svjedoci klimatskih promjena, potresi, poplave, bile su oluje, evo, zadnjih mjeseci, pol dana znamo u našem kraju u stvari koliko smo trebali vatrogasci. I to je u stvari prava adresa kad se dogodi ovakva jedna ugroza, gdje mi evo, pozovemo, pokucamo na vrata i kažemo evo sad smo na redu mi zajedno, svi skupa da pomognemo stanovništvu. I zato mi je drago da evo, ovakva natjecanja se događaju kod nas, prije svega ovdje su djeca od 6 do 12 godina. Svi se nadaju da će kup sljedeće godine ponovno biti u Zdencima u jednom novom prostoru i okruženju na kojem se trenutno radi. Sutra se na području Zagreba te Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuju mjestimične grmljavinske oluje. Jutarnja temperatura dosezat će 17, a dnevna 27 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Lijep pozdrav!